Emisija pod pokroviteljstvom. Naša gradska tvrtka Sisak Projekti godinu je započela poprilično radno, zahuktalo uz puno posla i pripreme novih projekata. Mi ćemo se danas družiti uz jedan poseban projekt namijenjen možda baš vama koji nas slušate, pa evo načulite dobro uši sljedećih 15 minuta. Sa nama je Julije Katančević, direktor Sisak Projekata. Julije, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i svim slušateljima Radio Siska, hvala na gostoprimstvu. Evo dakle, danas ćemo pričati o jednom projektu koji bi se trebao odvijati unutar zgrade političkih stranaka ovdje u Sisku u drugoj Sisačkoj ulici. Riječ je o kreativnom inkubatoru, odnosno o Centru kreativnih industrija. Pa idemo čuti što se zapravo skriva iza tog naslova. Pa iza tog naslova se skriva zapravo promjena imidža ovog našeg lijepog grada. Zapravo u zgradi političkih stranaka negdje površine koriste nekak 1200 kvadratnih metara. U narednom razdoblju želimo smjestiti kreativce, kreativne poduzetnike. Dakle, oni koji dolaze iz sfere filma, videa, digitalnog tiska, 3D printanja, dizajna, industrijskog dizajna, IT-a, arhitekture, svega ono što je primjenjivo i što daje veću dodanu vrijednost proizvodima i zapravo potaknuti ih na komercijalizaciju, veću komercijalizaciju svojih proizvoda i zapravo pomoći im da opstanu na tržištu. Jedno od istraživanja pokazalo je da upravo ti kreativci, te kreativne industrije znaju dobro napraviti proizvod. Znaju taj proizvod zapravo upakirati, oblikovati ga, zaista osvajaju i nagrade. Problem nastaje kada krenu u svijet poduzetništva. Postupak ili nekakav postotak preživljavanja tih tvrtki je zapravo poražavajući. I upravo stoga sa ovim našim centrom, koji u sebi sadrži naziv kreativni inkubator, zapravo želimo pomoći da se te tvrtke inkubiraju, da stanu na svoje noge, da opstanu na tržištu i naravno da to što kreativno rade iz svijeta poduzetništva komercijaliziraju, da žive od toga. Naravno, od toga će onda koristi imati i ne samo centar, budući centar, već vjerujem i cijeli grad. Moramo zapravo primijetiti da se kroz ovaj projekt Sisak okreće budućnosti i onome što je već negdje zapravo uvelike sadašnjost, da se okrećemo djelatnostima koje imaju svoju šansu veliku, ne samo unutar granica ovog grada, nego i puno šire, o djelatnostima koje možete raditi ovdje, a zapravo biti povezani sa cijelim svijetom i vrlo uspješni. Upravo tako. Istraživanja i ovi pravi podaci, zapravo službeni podaci govore primjerice da u zemljama Europske unije iznos ili veličina tog novca koji se stvaraju kroz kreativne industrije se mjeri u stotinama milijuna eura, milijardama eura. Mi smo prepoznali taj potencijal koji postoji u Sisku. Imamo nekoliko vrlo uspješnih tvrtki koji su prisutni na regionalnom tržištu, europskom tržištu. Svakako da postoje i one tvrtke koje su na tragu upravo tim tvrtkama. Upravo njih želimo smjestiti u tih 8 za sada postojećih modula koliko planiramo u našem tom kreativnom inkubatoru u zgradi političkih stranaka i zapravo kroz usluge koje pružamo, a to su usluge savjetovanja, vođenja, mentorstva, korištenje zajedničke infrastrukture, brzog interneta, mogućnosti povezivanja sa poslovnim anđelima, mogućnosti povezivanja sa donatorima i investicijskim fondovima, dakle omogućiti im fazu rasta i razvoja. Ono što zapravo ovaj projekt donosi jednu novu priču, donosi potporu poduzetništva, spaja dvije funkcije. On spaja tu javnu potrebu. Javna potreba je zapravo potreba za pomoći poduzetnicima početnicima. Nešto slično kao što radi već postojeći inkubator u Sisku. Ono što mi zapravo radimo, dajemo nadogradnju na postojeću infrastrukturu i kroz zapravo jednu mrežu mentora koje tražimo kroz ovaj projekt, zapravo želimo još više pospješiti taj rast poduzetnika. Idemo možda evo samo kratko proći kroz tu zgradu i reći kome će ona biti sve otvorene, što će se unutar tog prostora događati. Možda najbolje da krenemo od nekog prostora. Dakle, ne znam koliko je ljudi zapravo bilo u zgradi političkih stranaka, ona posjeduje podrum, prizemlje, prvi kat i potkrovlje. Mi smo u podrumu zamislili da to bude jedno mjesto zapravo u kome će se biti prilike da svi oni koji nešto rade
mogu prezentirati taj svoj rad. Uz nekakvo osvježenje koje mogu dobiti u tom prostoru, tu će biti zapravo radni naslov plug and play. Dakle, ukopče se i predstavi se. Dakle, stand-up komedije, bendovi, ali isto tako i kreativci koji rade za prezentaciju svojih proizvoda, prezentaciju ideja, prezentaciju, traženje projektnih partnera, odnosno timova za rad. Kada se popnemo iz tog podruma na prizemlje, dolazimo zapravo do tog informativnog dijela našeg budućeg centra, u kome će zapravo moći kroz touchscreenove i kroz pametne kompjutere i sve ono što ide, dakle novu digitalnu tehnologiju, dobiti informacije što sadrži zapravo centar i što nudi. I tu u tom prostoru imamo još 4 modula za poduzetnike. Ne mogu govoriti sada za koje poduzetnike, jer upravo mi smo sad u fazi pripreme projekta i upravo tražimo buduće polaznike. Naše ciljane skupine su zapravo mladi do 30 godina starosti, poduzetnici početnici koji ne posluju duže od 2 godine i koji bi zapravo željeli svoje znanje zapravo preseliti u taj prostor centra, svoj posao gdje će dobiti stručnu pomoć. Kada krenemo onda dalje iz tog prizemlja na prvi kat, na prvom katu imamo isto tako jedan multifunkcionalni prostor u kome smo predvidjeli da bude mjesto za coworking. Coworking je zapravo proces zajedničkog rada gdje zapravo mi pružamo osnovnu infrastrukturu. Stolci, pristup brzom internetu, mogućnost gdje rade timovi. Dakle, gdje cowork, znači zajednički rad. Zajedno rade na razvoju ideja. To su oni zapravo koji nemaju ni poduzeća, nemaju obrt, ali imaju ideju. To je mjesto gdje oni mogu razviti svoju poslovnu ideju. Naravno, tu su i mentori, tu su i službe koji s njima mogu raditi na tom razvoju ideje i jednog dana vjerujem da će oni biti stanari upravo tog centra kroz te poslovne module. I naravno, taj prostor je multifunkcionalan, on se može podijeliti u manju dvoranu za prezentacije, održavanja seminara, edukacija, ali isto tako za manje izložbe, manje performanse, tako da je to jedan zaokruženi prostor. I onda se dižemo na potkrovlje, u potkrovlju imamo 4 modula za naše buduće poduzetnike početnike, start-upove, kako se to popularno kaže, i tu zapravo isto tako oni koji već imaju svoj pravni oblik poslovanja, poslovnog subjekta, da li je to obrt, da li je to poduzeće, mogu raditi. Ovaj prostor, moram odmah to reći, nije otvoren udrugama. Udruge se mogu pojaviti u coworkingu, ali ako udruga ima kreativni biznis, a takvih udruga ima, dapače, može nas se javiti. Možda da kažem par riječi o tome kako zapravo želimo doći do naših korisnika. Zapravo ciljane skupine kojima se mi obraćamo zapravo su mladi do 30 godina starosti. Mi ćemo ovih dana upravo na našoj web stranici sisak-projekti.hr objaviti 2 natječaja, 2 javna poziva. Jedan poziv je zapravo za iskaz interesa za ulazak prve generacije startup poduzetnika, kreativnih poduzetnika u naš centar kreativnih industrija, kreativni inkubator. Dakle, tražimo da iskažu interes. Naravno, u tom javnom pozivu su pobrojani svi oni kriteriji koje treba zadovoljiti. Ono što mi zapravo tražimo, da nam se ljudi jave sa svojim poslovnim idejama. I na temelju tih poslovnih ideja, naravno uz CV-je, naravno uz ono što su radili i ono što žele raditi, onda ćemo ocijeniti zapravo tko je dovoljno zreo da može ući unutra i naravno ko ima potencijala da opstane. Od 100 poduzetnika koji se javljaju poduzetnika početnika, vrlo mali broj njih opstane na tržištu ili nisu dovoljno razvili svoju poslovnu ideju ili nemaju znanja kako to dalje razviti. Tu nastupa zapravo ova usluga koju taj inkubator daje, a to je da im pomogne u fazi razvoja i rasta, da im pruži mentorske usluge, ali da im daje edukaciju kako voditi poslovanje, financijsko poslovanje poduzeća, obrta, naravno uz stručne ljude koji će raditi u tom centru kao vanjski suradnici. Ono što želimo također iz ovog projekta dobiti i stvoriti jednu mentorsku mrežu mentora koji su voljni spremni raditi upravo sa tim mladim poduzetnicima. Mentori upravo iz ovih sfera kreativnih industrija. Sisak ima vrhunskih IT stručnjaka, Sisak ima vrhunskih inovatora, isto tako vrhunskih umjetnika iz područja fotografije, audio, videa, IT-a,
nekoliko gamera je tu prisutno. Tu su svi potencijali koji zapravo mogu svojim znanjem pomoći upravo ovim stanarima da razviju tu svoju poslovnu ideju, da ona bude bolja, dobra i da bude uspješna na tržištu. Natječaj ćemo objaviti već danas na našoj web stranici. Pozivam sve zainteresirane, prije svega poduzetnike, početnike, a isto tako i mentore, buduće mentore, da nam se jave. U natječaju je specificirano što očekujemo od njih i tako dalje. Ono što je možda još jedna karakteristika ovog centra, da oni stanari koji budu ušli u taj centar će plaćati nekakav minimum najma poslovnog prostora koji je daleko ispod tržišne cijene. Naravno, upravo je politika grada Sisak Projekta da podupire poduzetništvo, da podupire one koji dolaze, da podupire dakle nove proizvode, nova poduzeća, novo zapošljavanje. Svakav takvo poduzeće u budućnosti bi trebalo zaposliti barem još jednu osobu ili se širiti dalje. Rok na koliko ti poduzetnici mogu djelovati unutar tog našeg kreativnog inkubatora je sad do 12 mjeseci. Naravno, ako taj upravljački odbor cijelog te priče procijeni da nekom treba više, ostaće i više. Naravno, želimo izrotirati što više kreativaca kroz naš prostor i naravno želimo zapravo dobiti tu jednu snaga za budućnost. S druge pak strane, obzirom da grad mijenja svoj imidž i naša druga ulica će dobiti vrlo skoro potpuno drugačiji izgled. Završetak te pješačke zone buduće je zapravo taj naš centar je pravo mjesto za završetak zone, završava sa kreativnošću ili počinje s kreativnošću, zavisi s koje strane gledamo. Evo, Sisak ide u jednom potpuno novom smjeru, u smjeru koji smo možda već i trebali imati unutar svojih granica. Ono što je zapravo važno, evo svima vama koji nas slušate, ako ste zainteresirani, mi znamo da Sisak ima jako puno kreativnih ljudi, nažalost mnogi od njih lutaju, nemaju gdje doći, nemaju se gdje obratiti, upravo ovaj inkubirani prostor će im pružiti sve ono što im treba da se oni razmašu, da dobiju i prostor pod inkubiranim uvjetima i ljude koji će zapravo voditi brigu o njima, voditi ih kroz masu birokracije, administracije i nekakvog poleta i mentore koji će im pomagati u samom njihovom radu i razvoju. Možda ovo što mi radimo zapravo je praksa koja se primjenjuje u zemljama Europske unije. Mađarska, Češka, Slovačka, Poljska imaju jako dobro iskustvo upravo ovim kreativnim inkubatorima koji variraju od privatnih, poluprivatnih, javnih, profitnih, neprofitnih i zaista može se naći jako dobrih iskustava. S druge pak strane, kreativna industrija, kao što sam ranije rekao, je zaista pokretač razvoja. Ona daje dodanu vrijednost i ona je temelj gospodarstva, temelj nekog modernog gospodarstva. Da ne govorimo o inovativnosti i da ne ulazimo sad u drugu sferu. Samo da se vratim na početak ove uvoda, zapravo kad smo radili projektnu dokumentaciju, kada su nam arhitekti radili, isprojektirali cijeli prostor, jedan od tih sudionika sastanka je rekao, a zašto ovo nije bilo kad su moja dva sina završavali fakultet i nisu imali gdje u Sisku realizirati svoje ideje i onda su otišli za Zagreb, otišli su za Novi Zeland, otišli su za Australiju, za Kanadu. Upravo mi ciljamo i želja nam je zadržati takve kreativce u našem gradu. Kreativac u našem gradu znači stvaranje nečega novoga. 10 kreativaca je dobar nukleus da se stvari pokrenu, dobar nukleus da se stvari zapravo idu u smjeru zapravo razvoja, napretka, budućnosti, ono što mi želimo, naravno za dobrobit grada. Evo, nadam se da ćemo se vrlo uskoro naći ponovno ovdje i pričati o tome. Naravno. Možda evo samo neki financijski detalji. Dakle, mi ovo, financije su uvijek ova zanimljiva stvar. Dakle, mi pripremamo ovaj projekt za budući poziv za Fond za regionalni razvoj, dakle to su sredstva Europske unije koja su strogo propisana i sad zapravo izrađujemo kompletnu projektnu dokumentaciju. Mi smo u fazi ishođenja građevinske dozvole i nakon toga vrlo brzo, naravno ovisno o tome dotoku sredstava i naravno veliki vjerujem da ćemo i dobiti ta sredstva, krenuli bi takvu rekonstrukciju toga. Dakle, projekt u najboljem slučaju može biti realiziran, početak realizacije tamo 2016. godine, negdje vrijednost toga je 1 milijun eura. To uključuje rekonstrukciju, građevinske radove, opremanje tog centra, upravljanje projektom i naravno ono što je isto tako značajno, rad sa tim budućim mentorima,
2 studijska putovanja kod susjeda, da se vidi kako to zapravo izgleda i da se nauče primjeri dobre prakse pa da se oni mogu primijeniti ovdje i naravno mentorski rad. To je ono što mi očekujemo sufinanciranje. Od tih 1 milijun eura, koliko sam pomenuo, zapravo grad Sisak projekti će zapravo imati svoj dio sufinanciranja, no o tome kad zapravo dođe do trenutka kad trebamo zapravo, kad bude slatki trenutak odlučivanja, dakle potpisivanja ugovora, za što se nadam da bi tako uslijedio negdje 2016. godine. Intenzivno radimo već zadnjih godinu dana, razvijamo ovu ideju, razvijamo priču, radimo s našim partnerima. Možda da pomenimo da smo sad u pregovorima sa partnerima, dakle Tehnička škola Sisak, Meteorološki fakultet Sisak, Hrvatska gospodarska komora, Hrvatska obrtnička komora, Hrvatski zavod za zapošljavanje, Sisačko-moslavačka županija. Dakle, svi su oni partneri dobrodošli, svako od njih ima svoj udio u ovom projektu, naravno svi će sudjelovati u onome što su najspremniji, najsposobniji, tako da zaista zaokružimo ovu priču. Ideja se stvori zapravo uz kavu, ili čitajući negdje. Uvijek kad odem negdje na nekako studijsko putovanje ili nekako seminar sastanak, onda iz toga nastojim onoga dobro pretočiti što je primjenjivo za nas. Tako da tu ideju onda s našim timom u Sisak projektima razvijamo, predstavljamo je dakle i gradu, pročelnicima, usko surađujemo sa odjelima, tako da zapravo evo, dugi posao, ali zapravo kad ste onda u takvom poslu, onda svaki dan zapravo pokušavate još bolje ispeglati, peglanje, fino oštimavanje, da to sve pije vodu, da to sve zapravo dobro stoji i da zapravo uvijek razmišljajući o krajnjim korisnicima. A krajnji korisnici još jedanput su dakle oni start-up poduzetnici iz sfere kreativnih industrija, film, video, audio, radio, internet radio, fotografija, IT, digitalni tisak, industrijski dizajn, dakle 3D printing, da ne idem dalje. Naravno i onih korisnika koji će imati krajnju korist od toga, dionici na projektu, dakle tih 8 partnera koje je u projektu i naravno grad Sisak, šira društvena zajednica, lokalni budući poduzetnici i mladi. Mladi kojima treba zapravo dati mogućnost alternative, dakle da ostanu tu, da budu dio grada i da budu kreativni. Mi u njih vjerujemo i upravo zato se i rade ovakve stvari. Evo, moram malo zaključiti u onom smislu što smo znali često razgovarati. Ne moramo mi sad izmišljati nešto novo. Samo trebamo vidjeti što su napravili drugi, koliko je to bilo uspješno i primijeniti to kod sebe. Upravo tako. Učimo od najboljih. Treba učiti od najboljih. I natjecati se najboljima. Evo, nama je drago na ovim vijestima, još jednom poziv svima vama koji nas slušate, kreativcima, ljudima sa idejama, sa vizijama, odite na stranicu sisak-projekti.hr, potražite mjesto za sebe, prijavite se, napišite pismo namjere, interesirajte se, isto tako i vi koji možete ponuditi svoje znanje i iskustva kao mentori, također ste dobro došli u ovaj projekt. Naravno, i vidimo se u centru. Julije, hvala lijepa. Hvala i vama. Emisija pod pokroviteljstvom